Šta ne mali vježba tam? Ne znam, hajmo ga naučiti pamet. Mali, što si ti praviš frajer? Ne pravim se, ja sam frajer. Pobježi, drž ga! Gdje je pobjegao? Mora biti negdje blizu. Što je ono bilo? Možda je on. Idem ja provjeriti. Aj, mama! Mali, sad smoj. Ovdje mi neće nikad pronaći. Ja se izgubio, kako ću ja doći kući?